Poštovani predsjedniče Skupštine, poštovani gradonačelniče, kolegice i kolege. Pa, gradonačelnik je nekako vratio me malo u povijest danas govoreći o ovih 10 projekata škola, vrtića, sportskih objekata. Ja ću se sjetiti 2005. bilo je rečeno ono što nismo do tada napravili, ali napravit ćemo do kraja tog mandata koji je završio 2009. Sva djeca će biti u jednoj smjeni. Sad vidimo da to nije onda ispunjeno. Ja vjerujem da problem zbog kojeg nije ispunjeno je u stvari logičan i realan, a to su financije. Sada govorimo da ćemo riješiti taj problem u sljedećih godinu dana i da ćemo izvesti nešto što Grad Zagreb nije izveo niti u proteklih 15 godina, niti u proteklih 60 godina, da se gradi 30 društvenih objekata u jednoj godini. Ali postavlja se još jedno pitanje, a to je pitanje prometa u Gradu Zagrebu. Grad Zagreb se razvija i razvio se, ali prometna infrastruktura koja je to trebala pratiti nije, ajmo reći, na zadovoljavajući način građena u skladu sa potrebama. I danas kad pogledate iz zapadnog dijela grada, gdje su fale praktički dvije paralelne ulice koje su po planu, odnosno po GUP-u Grada Zagreba predviđene, koje bi rasteretile promet. Jedna od njih je ona Ivane Brlić-Mažuranić, što je trebala spojiti Malešnicu sa Gradom Zagrebom, i druga je Ivele Ribara koja je trebala od Prečkog do mosta, sadašnjeg Savskog mosta, spojiti taj dio grada, odnosno ona bi prošla dole ispod onih Vrbana 3 i spojila se na Jarunsku. Zatim onog Jarunskog mosta, kažem, tamo postoji priča o dva mosta, jedan je onaj pješački, jedan je cestovni koji je trebao zapadni dio grada na neki način izvesti na autoput. I u sve to postoji jedan problem o kojem se vrlo malo govori i moram priznati, osim nekakvih manjih pokušaja, nije u stvari bilo pokušaja sustavnog razmišljanja, a to je sustavno razmišljanje o rješavanju prometa u mirovanju u naseljima koje su građena prije, ajmo reći, 90-ih, kada je bio znatno manji kriterij automobila po stanu. Pa bi s ovog mjesta pitao što mislite napraviti po tom pitanju i šta je sa ovim projektima cestovne infrastrukture. Bilo je prošle godine najava da idemo u rekonstrukciju rotora koji je za Novi Zagreb problematičan. Vidim da je od toga na neki način ili odustato ili odgođeno. Evo, hvala lijepo. Gradonačelnik. Hvala lijepo uvaženom zastupniku Brumniću. Ne se vraća na vrtiće škole, rekao sam s ove govornice što ćemo do konca godine isprojektirati i što ćemo iduće godine raditi. Kad se kaže nešto s ove govornice, onda najveća uvreda za gradonačelnika prve ljude i grada da ga podsjetite na ono što je obećano i izvršio. I znam što sam rekao. Ja to 3 mjeseca gruntam u glavi i odlučio sam to danas reći. A neke stvari pripremi sam već i napravio da bi to mogao reći. Možete sve, ali nemojte me podcjenjivati previše. Možete malo, ali nemojte previše. Sve je okej. Što se tiče toga, podvlačim crtu. Što se tiče prometa, neće se vraćati previše u povijest. Vi sjećate našeg proboja Branimirove. Kad smo radili onaj lijevak, proboja Branimirove. I znate koje presicu tamo imao? Koje presicu imao na Branimirove? I znate koje presicu imao na proboju Branimirove? Vi? Ni. Pogledajte malo. Daću vam snimku. Presicu ste imali. I rekli ste da to nije potrebno. Taj frclek, rekli ste frclek, probijati. Presicu, podsjetit ću vas. Ako ja ću ispričati vama javno, medijima, ako nije istina. Možda niste vi, ali neko od vaših kolega. To je bilo u mandatu 2009. i 2013. Moli vas. Frclek. Tim frclekom danas je nezamisliv da ljudi prometuju. Da ne idu Baljavšiće u Poponovu, Hajnclovu, pa motaju u Branimiru. I se cijete se toga. Danas u 1 sat imam sastanak sa institucijom u državi oko Branimirove. Daj Bog da riješimo to prije jeseni i da možemo to probiti. Konačno puni profil. Prioriteti prometni
Ja što sam rekao, stojim kod toga, ispričat ću se ako sam krivo rekao. Ne morate se došaptavati, nema potrebe za to. Ja mogu i pogriješiti, nisam savršen. Branimirova, Radnička, Lučićeva, Rotor Emetinec, Pješački most Ilađinov koji ga je nacrto iz Jaruna prema Areni i Jarunski most u sklopu projekta Zagreba na vodi su prioriteti ovoga grada. Ni od čega nismo odustali. Pa projekt denivelacije rotora na Remetincu je aktualna priča koja ide. Ne znam ko vam je rekao da smo odustali. Nismo ni od čega odustali. Dok se ne napravi... proračun, ali bez obzira neću reći ko nam šta uzeo, više povlači, neću ništa, ne vredi kukat. Naći ćemo, uvijek nam fali milijarda. A mi tamo skupimo, onda nam uzmu. I onda vi koji glasate gore da nam uzmu, još ovdje mi prodajte pamet. Ne mislim na vas. Nemojte se skakat na svaku. Vaš kolega. I vaš predsjednik. Molim vas, to je istina, ja znam da istina boli, ali tako. Ovdje je sjedio nekad uvaženi moj prijatelj Zdravko Barišić. I on je uvijek diskutirao državnički. Onda mu je pokojni Grozan Knežević, također moj prijatelj, rekao da je promašio stolicu, da treba sjediti preko. Ali ima oni koji sjede na dvije stolice. Tu je problem. Ja još ne mogu sjediti na dvije stolice. Bez obzira što nisam blesan. Ni tu, ali nikako na dvije stolice. Samo na jednoj. Je li točno? Prema tome, promete prioritete sam vam rekao. Što se tiče Ivane Brlić-Mažuranić, o Jarunskom, Pješačkom i ovom mostu sam vam rekao. 16. drveni most, u drugoj polovici 16. se treba raditi taj Pješački most koji će nas voditi Savu prema Areni. A 2017. Jarunski most i Zagreb na vodi, ako budemo živi. Sa onima u Evropi koji to najbolje rade. Jučer smo imali neki sastanak na tu temu. Je li tako? Je li jučer bio? Prekučer. I rekao sam da naprave najbolje što se može napraviti. I to će biti najbolje u Evropi. Kad već nismo to napravili prije 15 godina, kao što vi kažete, ili 20, kad radimo danas da to zveči. Pa da drugi dođu ovdje to gledati. I da svaki turist koji dođe u grad, a ponovit ću vam, idući dan će ima presicu, za one koji ne znaju, jer vi kažete da ste čitali u medijima, recite vi meni ko je prvi grad po dolasku turista u Hrvatskoj. Jeste mogli možda našim medijima to čuti? Ne. Ne. Nema prvog. A znate ko je prvi? Zagreb. Daleko prvi. A po broju noćenja treći. Jer smo mi, ko protočni bojler, dođu ljudi dva dana, idu dalje na destinaciju. Ali prvi u Hrvatskoj. Sa najvećim povećanjem, 21% dolazaka. Pa onda su ti ljudi zaslužili da i nešto napravimo tu. Znači da uložimo u budućnost. Prema tome, prometnice sam rekao koji su prioriteti. Imat ćemo na rebalansu, završavam predsjedniče, 22. kako Bog da to o čemu ćete raspravljati. I te prioritete ćemo složiti. Pa Radnička kad se spoji za godinu dana, biće najljepša cesta u gradu. Ona je već sada do Petruševca i Žitnjaka, do nadvožnjaka najljepša. Jeste vidjeli kako to izgleda? Znate koliko je duga od onog rotora na Petruševcu, Žitnjaku do Slavonske? 3950 metara. To će biti najljepša ulica u gradu. Dignuta je cijena nekretnina uz Radničku cestu. Ljudi ulaze sa istoka, pored Slavonske, napravili smo paralelnu skoro cestu gdje 30% danas automobila ulazi. Rasteretili smo Slavonsku aveniju, je li točno? Napravili smo jednu prekrasnu priču. A kad ovo napravimo, onda će odahnuti i Petruševac i Žitnjak i neće stvara kolone u jutarnjim i večernjim satima. Evo, to je ono što sam imao reći. Dopunsko pojašnjenje, zastupnik Brumnić. Poštovani gradonačelniče, ja moram priznat, ne sjećam se da sam bio na Branimirova na presici. Sjećam se da ste vi bili tamo na presici. Ja se sjećam da smo mi bili tamo na onom dijelu Branimirove prema Sesvetama na presici i gdje je traženo da nakon što su otkupljene tamo parcele da se završi otkup i riješi taj problem do kraja. To se sjećam, ali na ovom frcleku koji ste spojili tako da je danas opasan za promet, se moram priznat ne sjećam da smo mi bili na presici. Što se tiče ovih projekata, kažem, godinama se govori o tome, ovdje sam vam spomenuo jedan koji je stvarno krucijalni problem
stanovnika naselja koja su građena prije 90. Mislim da grad Zagreb treba pronaći sustavno rješenje, svaki put s ovog mjesta govorimo o nekakvim sustavnim rješenjima i analizama. Ja znam da to možda iziskuje malo više vremena, ali to su stvari za koje se na neki način daju povući i europski novci. Pa razmislite o tome da u ovim naseljima koja su građena za vrijeme dok nije bilo toliko automobila, a danas nema prostora na kojem se mogu jednostavno riješiti parkirališta, da i o tome razmislite. Hvala.